U prostorijama Pulske gradske čitaonice predstavljen je rad 23 udruge osoba s invaliditetom koje djeluju na području Istarske županije. Znači županijskih udruga osoba s invaliditetom, gradskih udruga osoba s invaliditetom, Istarskog foruma udruga osoba s invaliditetom, a isto tako i sportskih udruga osoba s invaliditetom. Pulski gradonačelnik pohvalio se dugogodišnjom suradnjom grada Pule s udrugama osoba s invaliditetom, ističući da podrška grada nije samo na moralnoj razini, već se očituje i u konkretnim financijskim programima. Kako za brojne udruge, tako i za našu zaštitnu radionicu Tekop Novu. No, s druge strane, normalno da svi skupa pokušavamo činiti maksimalno na uklanjanju arhitektonskih barijera, kako bi dakle osobe sa invaliditetom ili osobe sa posebnim potrebama imale jednake mogućnosti kao i ostali. Udruge su iznijele najveće probleme s kojima se susreću i na čije rješavanje apeliraju, među kojima se najviše izdvajaju pristupačnost osoba s invaliditetom i njihova slaba uključenost u zajednicu. Upravo ovih dana na stolovima gradova i općina nalaze se prijedlozi proračuna gdje se predlažu amandmani vezani za udruge osoba s invaliditetom. Želimo staviti naglasak na mogućnosti osobe s invaliditetom, ne daj Bože na nemogućnosti, i sukladno tome, dakle, bez obzira što i naši proračuni iz godine u godinu nažalost jesu tanji, sredstva za osobe s invaliditetom ne padaju. Od ostalih potreba udruge su naveli zvučne semafore, nedostatak stacionara za osobe s invaliditetom, bolničkih kreveta i dizalica za transfer, nedostatak osoblja za pisanje projekata, nedostatak mobilnih timova te nedostatak marketa u centru Pule prilagođenog osoba s invaliditetom. Rad na poboljšanju kvalitete življenja osoba s invaliditetom kao i svih ovih dosadašnjih godina. Međunarodni dan osoba s invaliditetom obilježava se 3. prosinca.